I dalje ste uz RTL danas. Unatoč inflaciji i visokim cijenama, više od 200.000 Hrvata i ove će sezone na skijanje. Dio njih se zaputio u talijanski Sexten na hrvatski ski i snowboard festival. Snijeg, gastroprogram i zabavu nije propustila ni naša Kristina Čirijak. Talijansko skijalište ovog vikenda postalo je hrvatsko. Ova obitelj je Mariju Bistricu zamijenila Sextenom. Skijam već dugi niz godina, tako da još uvijek sam vješt. 50 godina ste mi rekli da ste na skijanju. Tako je, bit će sljedeće godine. To važno je za obiteljsko druženje, za zabavu. Obitelj je najvažnija i skijanje je najljepši sport, najljepše druženje, najljepše vrijeme koje obitelj može provesti zajedno. I svi će sudjelovati u utrci rekreativaca. Zabavimo se uvijek zajedno. Zezate li se poslije, tko je bolji? Pa naravno, da. Na ovogodišnjem hrvatskom prvenstvu sudjelovalo je 50 rekreativaca. Sexten nije slučajan odabir. Skijač o Dolomitima čeka 115 km staza i prekrasna priroda, ali zbog visokih temperatura i ovdje su topovi u punom pogonu. Pa mi smo tradicionalno već u Sextenu, ovo nam je 4. godina zato što ovdje imamo stvarno fantastične uvjete, izvrstan odnos sa domaćinom i s organizacijskog aspekta ovdje nam je to stvarno vrhunska priča. Odlično, super, baš sam zadovoljan. Ja sam prvi put u životu prijavio i eto, preživio sam nešto do kraja, to je super. Zašto ste se prijavili, što vas je ponukalo na to? Čisto iza frkancije. Za frkancije na stazi nema s ovim ljudima. Pomeli su konkurenciju. Jedan pehar ostaje kod prošlogodišnjeg pobjednika Ivana. Kada nije skijaš, zubar je. Druga godina za redom, evo, već me zovu Grinch jer samo kradem pobjedu. Kako to? Ne znam, gurnu me na startu, ja se samo spašavam da dole. Evo, možda bolje ona zna kako se dođe nekom lijepom vožnjom do kraja. A ona do pobjede s ozlijeđenom nogom. Odustajanja nema. Ozlijeđena sam od prije, ali nije me to spriječilo da pobjedim. Evo, prvi puta stojim na najvišoj stepenici, stvarno sam sretna i zahvalna. Hrvatima se itekako raduju i domaćini. Per quanto riguarda tutti questi ragazzi della Croazia, sono dei fantastici ragazzi, sono in collaborazione con loro da 2 anni. Da u planinama nema zime i da malo zagriju skijače, brinu se hrvatski vinari s juga i sjevera. Otkud Pelješac na snijegu i na planinama? Nama je dosta vrućine, pa onda malo smo se došli ohladiti na planinu. Da predstavimo ova jaka vruća vina na nekom hladnom mjestu. Jer skijanje ne ide bez dobre zabave. A mi ćemo u Sexten i uživo do Kristine Čirijak. Kristina, traje li zabava i dalje? Zabava je počela čim je skijalište zatvoreno. Moram priznati da je jako teško pratiti ovaj njihov tempo. Ovi ljudi tijekom dana prijeđu kilometre i kilometre skijačkih staza, a navečer to izgleda ovako. Kao što možete vidjeti, snage za pjesmu i ples itekako imaju. Čuje ih cijeli Sexten, ali nitko se neće žaliti jer će ovi ljudi to skupo platiti. Moj gost je predsjednik Hrvatske udruge ljubitelja skijanja. Nino, dobrodošli. Koliko su trajale pripreme za sve ovo? Pripreme su počele prije godinu dana, a jučer su počele pripreme za sljedeću godinu. Zašto baš birate ovo talijansko skijalište? Talijani su poznati po iznimno dobro pripremljenim stazama, po vrhunskim gastronomijama i po, naravno, kao što možete vidjeti, vrhunskim partijima, do duše koje mi Hrvati priređujemo. Koliko Hrvati ostavljaju na skijalište? Hrvati na skijalištu prije svega uživaju i to se ne može mjeriti novcem. Nekad to izgleda jako puno, nekad je to 300 eura po danu, nekad je manje. Ali prije svega ljudi na skijanje dolaze opustit se, dat mozak na pašu da mogu od ponedjeljka biti spremni za svoj radni tjedan. Koliko ste vi ovdje ostavili posljednjih godina? Iznimno puno, po nekim našim proračunima preko 1 milijun eura. Koja bi bila preporuka Hrvatske udruge ljubitelja skijanja? Gdje otići? Koje skijalište odabrati? Preporuka je da skijate, bilo da je to Sljeme, Plata, Krogla, Slovenija, Italija ili Austrija. Najbitnije je skijat, mi ćemo vam maksimalno pomoći da uživate sa što manjim cijenama. Skijanje nije jeftin sport, ali trudit ćemo se maksimalno prilagoditi svima. Koliko
sjajni rezultati naših skijača, prije svega Zrinke Ljutić, Filipa Zupčića i Samuela kolega utječe na popularizaciju skijanja. Iznimno puno, hvala im na tome, pohvala cijeloj reprezentaciji, apsolutno svima, Vedranu Pavleku i cijeloj reprezentaciji, svim natjecateljima, Samuelu, Filipu, Zrinki, Leoni, Istoku, svima koji su u cijelom sustavu. Hvala im na tome, jako nam pomažu i mi ih jako cijenimo i uživat ćemo u svim njihovim rezultatima. Kako komentirate trenutačnu situaciju sa Sljemenom koje itekako pamti bolje dane? Ovim putem u ime 7000 ljubitelja skijanja u Huljsu i svih 200.000 molim gospodina gradonačelnika Tomaševića da upogoni žičaru za sljedeću sezonu, jer da se vrati svjetski kup na Sljeme, da svi Zagrepčani i svi ostali i naša djeca mogu skijati na jednom od najljepših skijališta u Hrvatskoj. Nije veliko, ali je naše i nalazi se na 30 minuta od glavnog grada Republike Hrvatske. Hvala puno na ovom razgovoru. Samo u Hrvatskoj udruzi ljubitelja skijanja je 7000 članova. Dakle, skijačka smo nacija bez pravog skijališta, a na inozemnim skijalištima poznati smo prije svega po dobroj zabavi. Pozdrav iz Sekstena!